Post bez ljubavi je samo dijeta. Misao svetog Ivana Zlatoustog podsjeća nas da je smisao posta promjena srca, a ne samo jelovnika. Često se strogo držimo odricanja od mesa, dok istovremeno proždiremo ljude oko sebe ogovaranjem, gnjevom i osudama. Paradoks je očit, kakva je korist od čišćenja tijela ako nam je jezik zatrovan, a srce puno gorčine. Odreći se hrane je lako, teško je odreći se vlastitog ega i potrebe da povrijedimo drugoga. Istinska duhovnost ne mjeri se onime što ulazi u usta, već onime što iz njih izlazi, riječima koje grade ili ruše. Pravi post znači postiti od sebičnosti. Bolje je jesti komad mesa, nahraniti bližnjega lijepom riječju, nego postiti o kruhu i vodi, a hraniti se tuđim neuspjesima. Bogu ne treba naš prazan želudac, nego naše otvoreno i milosrdno srce.